Usnula civilizacija 35, Sibirski cedar 35, Anastazija, prva knjiga, Vladimir Megre. Maštanje, stvaranje budućnosti, drugi dio. Pri takvom stupnju suprotstavljanja dvaju velikih počela, svijetle i tamne strane, učinak mojih nastojanja je beznačajno malen i potrebna je pomoć i mnogih drugih iz vašega svijeta. Ja ću ih tražiti i naći ću ih, kao tada, kad si ležao u bolnici. Samo i ti sam postani barem malo svjesniji. Savladaj zlo u sebi. Pa kakvo je to u meni zlo, što sam ja lošega radio u bolnici? Kako si me ti to liječila kad nisi bila pokraj? Ti tada jednostavno nisi osjećao moju prisutnost, ali ja sam bila pokraj. Kad sam bila na brodu, ja sam vam donijela grančicu cedra, koju je još mama slomila prije nego što će umrijeti. Ostavila sam je u tvojoj kabini, kad si me pozvao. Ti si već bio bolestan. Ja sam predosjećala. Prisjećaš li se grančice? Da, odgovorio sam. Grančica je doista dugo visjela u mojoj kabini. Vidjeli su je mnogi iz posade. Ja sam je ponio u Novosibirsk. Ali joj nisam pridavao nikakvoga značenja. Ti si je jednostavno bacio. Ali ja nisam znao. Da, nisi znao. Bacio si je. I mamina grančica nije uspjela pobijediti bolest. Zatim si ti ležao u bolnici. Kad se vratiš, pažljivo pogledaj povijest svoje bolesti. Na kartici ćeš vidjeti da do poboljšanja nije došlo, neovisno o tome što je upotrijebljen najbolji lijek. Ali su ti potom ulili ulje od cedrova oraščića. Liječnik, koji se pridržava propisanoga postupka, nije to trebao činiti, ali on je učinio to, čega nema niti u jednom vašem medicinskom priručniku. Prisjećaš li se? Da. Tebe je liječila žena, ravnateljica odjela jedne od najboljih klinika u vašem gradu. Ali taj odjel nema veze s tvojom bolešću. Ona te je ostavila, iako je kad više bio odjel gdje se liječio tvoj tip. Nije li tako? Da. Ona je ubadala u tebe igle, uključivši pritom glazbu u polumračnoj sobi. Anastazija je govorila o svemu što se sa mnom doista dešavalo. Sjećaš li se te žene? Da, ona je bila ravnateljica odjela bivše pokrajinske bolnice. I odjednom je Anastazija, gledajući me ozbiljno, izgovorila nekoliko isprekidanih izraza, što su me istoga trena potresli. Što više, tijelom su mi prošli trnci, kakvu vi volite glazbu. Dobro, evo ovako, neglasno. Ona je izgovarala ove izraze istim glasom i intonacijom kao i ravnateljica odjela koja me liječila. Anastazija, uzviknuo sam. Poslušaj dalje, za ime Boga, ne čudi se. Ali pokušaj naposljetku shvatiti što ti govorim, pa barem malo pokreni svoj um. Sve je to u prvi mah jako jednostavno za čovjeka. Ova žena je jako dobra liječnica. Ona je prava liječnica, meni je s njom bilo lako. Ona je dobra i otvorena. Ta ja nisam željela da te premjeste u drugi odjel. Ipak je ona zamolila svoje nadređene, pustite, ja ću izliječiti. Ona je osjećala kako će moći. Ona je znala, tvoja su bolna mjesta samo posljedica ostaloga. A s tim ostalim se ona pokušavala boriti. Ona je liječnica. A kako si se ti ponašao? Nastavljao si pušiti, pio si koliko si htio, kušao si i ljuto, i slano, i to uz tako jaki čir. Nisi se odricao ničega, nikakvih užitaka. Negdje ti se u podsvijesti usjeklo, ali ti sam toga nisi svjestan, kako se ti ničega ne bojiš, kako se tobom ništa neće desiti. Ja nisam učinila ničega dobroga, prije suprotno. Mračan dio u tvojoj svijesti se nije umanjio, nije se povećala svjesnost, snaga volje. Kad si već ozdravio, svoju suradnicu si poslao ženi što ti je spasila život, neka joj čestita praznik, a sam nisi čak niti jednom nazvao. Ona je to toliko čekala, ona te zavoljala tako kao ona ili ti, Anastazija. Mi, ako će ti tako biti jasnije. Eto, ti opet ne razumiješ kako ja to činim, bojiš se, a naslutiti nije teško, uz pomoć mašte i precizne analize mogućih okolnosti. A ti si opet na mene pomislio. Ona je zašutjela, spustivši glavu na koljena. Mislio sam, ali zašto ona stalno priča i priča nemoguće stvari? Priča i sama se uzbuđuje jer su one neshvatljive.
Očigledno ne razumije da ih niti jedan normalan čovjek neće prihvatiti, pa dakle ni nju kao normalnu. A onda sam ipak Anastaziji uklonio pramenove kose s njezina lica što su se spuštali. Iz velikih sivoplavih očiju Anastazije kapale su suze. Ženska je ona je prava ženska, zar ne? Ne vjeruješ do kraja, ne možeš shvatiti što ti ja pričam. Činjenica što ja postojim i moje sposobnosti, tebi su neobične. Ti si me posve prestao prihvaćati kao normalnog čovjeka, a ja sam, vjeruj mi, čovjek, i nisam nikakva vještica. Ti smatraš moj način života neobičnim, ali zašto ti se drugo ne čini neobičnim i proturječnim? Zbog čega ljudi koji priznaju zemlju za svemirsko tijelo, veličanstveno djelo višeg razuma, trgaju ovaj mehanizam i troše snage na njegovo razaranje? Vama se čini naravnim umjetan svemirski brod ili zrakoplov, ali svu tu mehaniku čine razlomljeni i pretaljeni dijelovi veličanstvenog mehanizma. Zamisli stvorenje koje razbija zrakoplov u letu da bi od njegovih dijelova izradilo za sebe čekić ili lopatu i ponosno ako uspije izraditi primitivno oruđe. Ono ne razumije da se zrakoplov ne smije u nedogled razbijati. Pa kako vi ne shvaćate da se tako ne smije mučiti našu zemlju? Superkompjuter se smatra dostignućem intelekta, ali rijetko tko može zamisliti da ga je moguće usporediti s protezom mozga. Možeš li predstaviti što će se desiti s čovjekom koji će pored normalnih nogu početi hodati na štakama? Mišići na njegovim nogama će naravno zakržati. Stroj neće nikada prestići ljudski mozak, ako ga se stalno trenira. Tad nisam mogao niti pretpostaviti da će sve što je rekla uzbuditi mnoge ljude, uznemiriti umove znanstvenika, i što više, kao hipoteza neće imati ničega sličnoga u svijetu. Prema riječima Anastazije, sunce je nešto poput pogledala. Ono odražava zračenje koje proizlazi iz zemlje, oku nevidljivo. To je zračenje ljudi u stanju ljubavi, sreće i nekih drugih blagorodnih osjećaja. Odraženo od sunca, ono se vraća na zemlju u vidu sunčeve svjetlosti i daje život svemu na zemlji. Ona je navodila pritom i niz dokaza, premda ih nije bilo tako jednostavno shvatiti. Kad bi Zemlja i druge planete samo zatražile izobilje sunčeve svjetlosti, pričala je ona, tad bi se sunce trebalo ugasiti, gorjeti neujednačeno, i njegovo zračenje ne bi moglo biti ravnomjerno. Jednostranog procesa u svemiru nema i ne može biti, sve je međusobno povezano. Ona je navodila riječi iz Biblije, i život bijaše svjetlo ljudima. Anastazija je također potvrđivala kako se osjećaji prenose od jednoga čovjeka drugome, odražavajući se od svemirskih tijela. Ona je to pokazivala na primjeru, pričala je: nitko od ljudi što žive na zemlji ne može nijekati da osjeća kad ga netko voli. Taj je osjećaj najjači kad se nalaziš pokraj onoga koji te voli. Vi to zovete intuicijom. Zapravo osoba koja voli zrači nevidljive valove svjetlosti. Ali i kad čovjek nije u blizini, ako je snažna njegova ljubav, ona se također osjeća. Uz pomoć ovoga osjećaja, shvaćajući njegovu prirodu, čak se i čudesa mogu stvarati. To je ono što vi zovete čudesima, mistikom ili nevjerojatnim sposobnostima. Reci, Vladimire, je li ti sad postalo malo bolje sa mnom? Pa nekako lakše, ugodnije, jesi li ispunjeniji? Da, odgovorio sam, zbog nečega mi je postalo ugodnije. Sad pogledaj što će se s tobom dešavati kad ja još više usmjerim pozornost na tebe. Anastazija je malčice spustila trepavice, polako se pomaknuvši nekoliko koraka natrag, i zaustavila se. Mojim se tijelom prelijevala ugodna toplina. Ona se pojačavala, ali nije pržila. Anastazija se okrenula i polako se počela udaljavati, sakrila se iza debeloga debla visokoga stabla. Osjećaj ugodne topline nije se smanjivao, on se nadopunjavao novim, kao da je nešto pomagalo srcu tjerati krv u žilama, pa se sa svakim njegovim otkucajem stvarao utisak da mlazovi krvi dostižu istoga trena svaku žilicu u tijelu. Stopala na nogama su se jako oznojila i postala mokrima. Eto vidiš, je li ti sad sve jasno? Rekla je likujući Anastazija, pojavivši se iza drveta, uvjerena kao da bi mi mogla nešto dokazati. Pa ti si čitavo vrijeme osjećao kad sam ja pošla iza debla drveta, i čak su se pojačali tvoji osjećaji kad me nisi vidio.
Ispričaj mi o tome. Ispričao sam i zamolio, što potvrđuje debo drveta. Pa kako su to valovi obavijesti i svjetlosti išli pravo od mene prema tebi. Kad sam se ja sakrila, debo drveta ih je moralo jako iskriviti stoga što je u njega vlastita obavijest i vlastito zračenje, ali to se nije desilo. Valovi osjećaja su počeli stizati ka tebi, odražavajući od svemirskih tijela, još su se pojačali. A onda sam učinila ono što zovete čudom, tvoje su se noge oznojile. Ti si to sakrio od mene. Ja tome nisam pridao važnosti. Pa kakvo se čudo sastoji u znojenju nogu? Ja sam istjerala iz tvoga organizma kroz noge mnogo različitih hranica. Ti bi se sada trebao osjećati puno bolje. Doista, ja sam se fizički osjećao bolje. Tako dakle, ti, eto, tako usmjeriš pozornost, malo maštaš i ispadne ono što želiš. Tako nekako, i tebi to tako uvijek uspijeva, čak i kad sanjariš, ne samo o iscjeljivanju. Uvijek, ako sanjaranje nije apstraktno, ako je ono do u detalje protkano najsitnijim događanjima i ne proturječi zakonitostima duhovne stvarnosti. Takvo sanjaranje ne uspijeva uvijek. Potrebno je da se misao jako brzo kreće i da vibracija osjećaja bude odgovarajuća, pa će se ono onda obavezno očitovati. To je prirodno, u životu se tako u mnogih dešava. Pitaj svoje poznanike, možda se i među njima nađu oni koji su malo maštali i maštanje se ostvarilo u potpunosti ili djelomično. Razraditi do u detalje, misliti kako bi se brzo kretala. Reci, a kad si ti maštala o pjesnicima, umjetnicima, o knjizi, jesi li to radila detaljno? Je li tvoja misao brzo mislila? Neobično brzo, i sve stvarno, do u najsitnije detalje. Misliš li ti sad da će se ostvariti? Da, ostvarit će se. A ti više ni o čemu tada nisi maštala. Jesi li mi ti sve ispričala u svojim maštanjima? Nisam ti rekla sve u svojem maštanju. Onda reci sve, ti, želiš li ti mene slušati, Vladimire? Uistinu, da,